Ženje posle Dinama u HNL-u, po meni, ja sam to izavljivao cijelu jesen, rekao najkvalitetnija momča, druga najkvalitetnija momča Dinama u ligi, sigurno. Imaju na dosta pozicija veoma kvalitetne igrače, imaju iskusnog trenera koji je prošao klub, reprezentaciju, koji radi jako dobro, disciplinirano i sigurno da Rijeka i Rijeka je u osnovu tu može ugroziti Dinamo. Pa može Rijeka ugroziti Dinamo, sigurno, ne znam da li će to sad biti ove godine, ali sigurno da iduće godine da će oni u ovom svom projektu koji su se zacrtali, da će oni doći do te razine što su osnovno pokazali i sad ove godine kad su igrali ovu Kup UEFA, kad su igrali, gdje su odlične partije pružale i gdje ih je dijelilo malo, ih je dijelilo toga da čak prođu dalje. Jasno.